Ne osjećajte se osamljeni. Ne osjećajte se osamljeni. U borbi u kojoj vas zovem sudiluju tolika vaša braća svećenici koje sam ja već dovela ovamo gore u raj. Evo kakva sreća vas očekuje, moji ljubljeni sinovi. Moje bezgješno srce oko kojeg ćete kroz svu vječnost sačinjavati najljepši vijenac slave. Ne osjećajte se osamljeni. Moje četi pripadaju i sveci na nebu, i vaša braća koja se još čiste u čistilištu, prikazujući mi molitvu i trpljenje. Svi oni svećenici koji su za vrijeme svog zemaljskog života odgovorili na moj poziv, poslušali moj glas i posvetili se mom srcu, sad su u raju svjetla koja sjaje oko vaše bezgrešne majke. Oni su također veoma bliski vama. Pomažu vam da ispunite moj plan podupiru vas svojom nevidljivom nazočnošću, brane vas od zla, štite vas od mnogih pogibli u kojima živite. Ne osjećajte se osamljeni. S ovom vašom braćom svećenicima uz vas su i anđeli svjetla vaše nebeske majke. Pripravljaju vas na vaše potpuno prikazanje, kao što su pripravljali moje srce da volji gospodnjoj rekne da. Hrabre vas u času vašeg svećeničkog žrtvovanja. I za vas je, moji maleni, došao čas. Zato se danas sjedinjuje nebo i zemlja u ovoj izvanrednoj zajednici ljubavi, molitve i djelovanja prema naredbama, vaše nebeske voditeljice. Plan mog bezgrešnog srca samo što se nije ispunio, jer moj se i tek što nije postigao svoju najveću pobjedu dolaskom svoga slavnog kraljestva na ovaj svijet.